Kada je 2016. godine Heda Martina Šola napisala knjigu Marketinška oružarnica, nije ni slutila da će se izučavati čak na Harvardu. Studenti Oxfordova Business College-a nominirali su je za nagradu Najutjecajnija žena na svijetu 2021. godine. Njezinu marketinšku strategiju uspješno koriste kompanije diljem svijeta. U svojoj bogatoj karijeri mogla je birati ponude koje su pristizale sa svih strana, ali izabrala je upravo Hrvatsku kao mjesto za život. Danas u svojoj domovini predaje na nedavno otvorenom švicarskom kampusu kolegi kako brendovi koriste naše mozgove u oglašavanju. Po uzoru na svjetske prakse želja joj je neuromarketing približiti našoj akademskoj i poslovnoj zajednici. Neuromarketing se bavi onim stvarima ispod površine. Znači, neuromarketing ide na dublju razinu potrošača da sazna na subliminalnoj razini što stvarno potrošači misle o proizvodu, što osjećaju o proizvodu, koliko su se emocionalno povezali ili se nisu povezali sa određenim proizvodom. To je ono nešto do kuda seže tradicionalni marketing, a neuromarketing počinje svoju priču. Prema Eurostatovom istraživanju u prve 3 godine poslovanja više od 80% proizvoda i startupova na tržištu propadne. Marketinške poruke ne prate razvoj tržišta, ističe. Danas dobiti pozornost kupca veće nego ikad, jer tijekom i nakon covida tržište marketinga se promijenilo. Mi više nemamo iste tržište. Sve ono što se nekad učilo u tradicionalnom marketingu nakon covida više nije isto. Sve evoluira. U današnjem online svijetu neuromarketing postiže revolucionarna otkrića. Upravo ju je to privuklo toj disciplini. Zvanje docenta stekla je u Hercegovini, a usavršavala se u Europi i Americi. No za život se odlučila u Hrvatskoj. Kada sam bila u Washington DC-u prije 16 godina i dobila sam fantastičnu ponudu za posao, ja sam se vratila, odbila sam posao, iako sam išla u Washington da dobijem taj posao. Ali na kraju ja bih rekla da je prst sudbine odradio svoj posao, jer onda sam upoznala današnjeg muža, dobila dijete i tada kada sam i dobila poslove, ja sam i prošla godina dobila ponudu od Oxforda da se preselimo gore, da dođemo za puno radno vrijeme, da ostavim institut, ali nekako institut je moja ljubav. A ta je ljubav urodila plodnom suradnjom s mnogobrojnim inozemnim institucijama. Docentica Šola voditeljica je znanstveno-istraživačkog centra na Oxford Business College-u, gdje smo odradili brojne neuromarketinške projekte. Što više, bili smo prvi i koji smo i objavili i publicirali velike znanstvene radove u top tier znanstvenim časopisima. Što znači top tier znanstveni časopisi? To su među najvećim časopisima u svijetu koji su visoko respektabilni i koji su indeksirani u najvećim znanstvenim akademskim bazama, koji imaju preko 100 milijuna downloada i koji imaju užasno veliki broj pregleda. Za vrijeme pandemije koronavirusa oni su, kaže, otišli korak dalje u istraživanjima. Željeli smo putem neuromarketinga istražiti, kada su bile online predavanja, kako se studenti stvarno osjećaju kada imaju online nastavu i kako mi možemo putem neuromarketinga, koje zaključke i koje rješenja možemo ponuditi profesorima da bi učinkovitost cjelokupnog učenja bila podignuta na jednu višu razinu. Kada su je tamošnji studenti nominirali za nagradu Najutjecajnija žena na svijetu, bila je strašno ponosna, jer su njezina predavanja odjeknula među mladim naraštajem britanskih studenata. Autorica je prve knjige o neuromarketingu u Hrvatskoj pod nazivom Marketinška oružarnica. Prijevodom na engleski jezik dobila je veliku pozornost na inozemnim sveučilištima. Od Prince Sultan sveučilišta u Saudijskoj Arabiji do prestižnog Harvarda. Ja to nisam ni znala da se izučava na Harvardu, dok nisam vidjela recenziju na Amazonu sa Harvarda, uslikano sa knjigom, da je moja knjiga na Harvardu. Provode istraživanja i na nekoliko hrvatskih državnih sveučilišta, što je posebno veseli. No za razliku od američkih tvrtki koje imaju svoje laboratorije neuromarketinga, od industrije igara, filma, ma gotovo svih profila, Hrvatska još nije prepoznala njegovu učinkovitost na tržištu. Pomak se dogodio 2019. imenovanjem Instituta za vještačenje u području marketinga i intelektualnog vlasništva. Ja se nadam da će institut u budućnosti biti jedan od meritornih institucija koji će postavljati etički kodeks u neuromarketingu.
Sva njihova istraživanja objavljena su u znanstvenim časopisima kako bi znanstvena, akademska i stručna zajednica imala pristup novim znanjima i od njih imala koristi. Nada se da će po uzoru na Sjedinjene Države i naša zemlja više koristiti tu disciplinu, koja, ističe doktorica Šola, može itekako utjecati na bolje razumijevanje tržišta, poslovanje i gospodarski rast.